Prošlo je gotovo godinu dana od posljednjeg nastupa Željka Pervana u Slavonskom Brodu. Nakon odlično prihvaćene predstave na hladnom betonu, Brođani su ovoga puta dobili priliku pogledati stand-up komediju pod nazivom Na komadiću Europe. Ovih godinu dana nisam ništa smislio. Tako da će biti sve isto, ali sam ja to objavio kao da neće biti isto, a bit će isto. Znaš, tako ono, dok ide varaš tako. Prevareni ili ne, Brođani su u predstavi uživali i potvrdili da kod Hrvata humor još uvijek dobro prolazi. Nisu Hrvati sad, znaš, ono, posebno neka faca, pa li nasmijava ovo, a Engleze nasmijava ovo, a Mađare, isti smo, znaš, ono, zbilje. Zato i gledamo strane sitkome koje su dobri, mučke, znaš, ono, Pajtone, ono, to je super. Presudnu riječ kada je humor u pitanju ističe Pervan, uvijek na kraju ima publika. Neko prepoznaje ovo, drugi ovo, treći ovo. Znaš, nije ti to ono, ne možeš rangirati. To nije na 100 metara pa ko 9,6 sekundi, 9, ne možeš tako vagati. Duhovitost, ona je primjerena nekom, nekom nije. Ima ljudi koji su to što ja govorim, brzvezi to, znaš ono šta. E, ali ti onda imaš znakove, imaš... Ja sam prodao tri Lisinska sad, naš, u pretprodaji. I to je meni dokaz da valjam. Na pitanje što je upravo kod njega publika prepoznala uspješnicama kao što su Večernja škola ili Pervanov dnevnik, odgovara. Treba imati u svemu mjeru. Pitanje mjere, inače vrhu naravno mjere. Mjera, brate. Mjera, brate. Koliko je teško zapravo, evo, ostvariti tu mjeru? Nije, ako si kulturan. Ako imaš neku... Šta ja znam, ono, kućni odgoj. Znaš, već imaš mjeru. S obzirom da mu je posao nasmijavanje drugih, postavlja se i pitanje o koliko je teškom poslu riječ. Nastupao sam sa Saul Bernsteinom. Znaju samo, dakle, oni koji rade ovaj posao. Pitao sam ga koliko materijala može imati jedan stand-up komičar u sat i pol u životu. Onda znate kako je teško. Onaj koji ima puno, to ne valja. Ja bi isto mogao, ovaj, znaš, šta ti je. Znači, sat i pol, ti jedno mičeš, drugo stavljaš. Tako ja radim. Znači, pola onog što sam pričao prije 3 godine više nema, nego je drugo pola. Ali polako mijenjaš, nema sad novo. Brođanima zato ne preostaje ništa drugo, već pričekati sljedeću promjenu repertoara i sljedeći Pervanov posjet Slavonskom Brodu.